Bok. Znači, ja sam se prije par mjeseci vratila u Hrvatsku. Bila sam na razmjeni učenika, što znači da sam potpuno sama otišla u Meksiko. Živjela sam tamo godinu dana u 3 obitelji. Odlučila sam se za Meksiko zato što u biti nisam znala ništa o njemu. Nisam znala jezik, nisam znala niti jednu osobu u tom mjestu, nisam nikada napustila Europu. Znači, to je bilo nešto potpuno novo i ludo i nekakva avantura za mene. Kada sam se spremala otići sa prijavama, sa tim svim, sve to bilo jako strašno, ali u biti nikad nisam razmišljala o tome u što se zapravo upuštam. I nitko nije mogao vjerovati što ću napraviti. Svi su me pitali, pa kako možeš otići, pa u Meksiko, Meksiko je jako opasan. I još ideš sama, bez roditelja, bez prijatelja, ne znaš španjolski. Svi su se jako u biti bojali za mene, ali mene uopće nije bilo toliko strah. U toj godini sam stvarno puno toga proživjela. Promijenila sam se na način koji se ne može u biti uopće opisati. Očitih stvari kao na primjer da sam naučila španjolski, da sam se udebljala jer sam jela samo meksičku hranu. I osim toga naučila sam cijeniti svoju obitelj i svoju zemlju. Mislim, ja sam uvijek prije htjela otići zato što sam mislila da će mi negdje drugdje biti puno bolje, ali shvatila sam da zapravo neće. Sve to ima svoje, svaka zemlja ima svoje probleme i svaki grad ima svoje prednosti i svaka obitelj ima nekakve svoje načine. Shvatila sam da život ne može biti planiran i da tako nikada neću biti sretna, nego da samo moram uživati u malim stvarima i pronaći sreću u tome da budem spontana. Našla sam i dečka u Meksiku s kojim sam sada u vezi na daljinu i o tome ću vam pričati u idućem vlogu.